se spominje u korespondenciji da je odlazila u Horvatovo ministarstvo, spominje se i Milorad Pupovac. Meni nije jasno kako DORH, dakle, mene ne čudi da je DORH u subotu morao uhititi Horvata. Mene čudi zašto DORH to nije učinio isto sa Pupovcem, Jeckov i Miloševićem. Dakle, i ovim drugim dužnosnicima za koje isto tereti za kaznena djela. Dakle, to je ono što me začuđuje, ali zapravo kada uzmem u obzir činjenicu da bi takvi potezi doveli do trenutnog pada vlade i da ne bi više bilo kakvih špekulacija o tome da će se dogoditi nekakva rekonstrukcija vlade, onda možemo zapravo razumjeti zašto DORH nije išao u tom smjeru. DORH se prepao pada vlade i to je jedina činjenica. Dakle, sve ove i zastupnike i dužnosnike treba tretirati isto kao Horvata, ali ovo nas ništa ne čudi ako se sjetimo one snimke iz 2018. godine gdje gospođa Jeckov pripadnicima srpske nacionalne manjine govori da su oni u prošlom mandatu, a misli se na onu bivšu Plenkovićevu garnituru i vladu, pregovarali i dogovarali i kaže Jeckov, gotovo da smo trgovali. Nisu gotovo trgovali, sad se pokazuje da su trgovali i da su kršili, dakle, sve propozicije natječaja kako bi pomogli onima koji su njima bliski. Dakle, ali ne samo SDSS-ovcima, nego HDZ-ovcima, HSLS-ovcima i svima ostalima. Što je s našim poduzetnicima koji se trude vrijedno raditi u ovoj zemlji, koji se javljaju na natječaje, ali ne mogu proći? Dakle, to je pravo pitanje. Mi imamo kroni kapitalizam, mi nemamo tržišno gospodarstvo gdje svi imaju jednake prilike za uspjeh.